Dobro večer, poštovani gledatelji. Lijep pozdrav na početku još jednog Planetarija ovog 18.8. u 8:30. Sve danas prepuno osmica, a inače je broj 8 kineski sretan broj. Toliko ga vole Kinezi da su čak i olimpijske igre u Pekingu 2008. godine, naravno, njihovo otvaranje organizirali 8.8. u 8 sati. Ne znam igraju li se s osmicama u Crikveničkom dječjem vrtiću Radost, ali znam da su i bez broja 8 sretni roditelji djece koje pohađaju tu predškolsku ustanovu, jedinu u Primorsko-goranskoj županiji s titulom Centra izvrsnosti. A izvrsno je što su naše večerašnje gošće ravnateljica vrtića, gospođa Martina Magaš, dobro večer. Dobar večer. I pedagoginja, gospođa Admira Iljazi, dobro večer i vama. Evo, odmah za početak, čestitke, jer vi ste i dobitnici nagrade, godišnje nagrade grada Crikvenice, ili tako? Jesmo, hvala. Prije nekoliko dana, tu je ta lijepa nagrada pred nama, a recite mi čime ste je zaslužili. Evo, za početak možda, ovo iz moje uvodne najave, zašto ste i zbog čega Centar izvrsnosti i što to u stvari znači? Aha. Pa evo, ja bih prije svega krenula, da bi došla do Centra izvrsnosti, moram objasniti i nešto više reći o programu Rastemo zajedno, koji se u našem vrtiću provodi od 2008. godine. To je program koji je nastao u sklopu UNICEF-ovog programa. Prve tri su najvažnije. Autorice programa su Ninoslava Pečnik i Branka Starc. Mi smo se aktivno uključili u stvaranje samog programa radionica. Sudjelovali smo u pilot projektima. Znači i za radionice Rastimo zajedno, za radionice Rastimo zajedno plus i radionice Rastimo zajedno za očeve. To je program koji se provodi u dječjim vrtićima i u obiteljskim centrima diljem Hrvatske. Sastoji se od 12 radionica koje vode educirani voditelji radionica. A svrha programa je zapravo pružanje podrške roditeljima u ostvarivanju njihove roditeljske uloge. Radionice su koncipirane tako da su vrlo dinamične, povezane su tematski i sastoje se i od teoretskog dijela, od nekakve razmjene iskustva između roditelja, sastoje se od raznih vježbica i vrlo su dobro prihvaćene od strane roditelja. Evo, do danas je više od 130 roditelja završilo program radionica, a kasnije se roditelji često okupljaju u klubu roditelja. Znači svake godine organiziramo 1 do 2 susreta kluba roditelja. I što kažu roditelji nakon tih radionica? Koja su to znanja koje su im najbitnija? Što vas pitaju tijekom radionica? Što ih muči? Pa uglavnom je to koncipirano ne kao poučavanje roditelja, već više kao razmjena iskustava. Oni osvještavaju bolje sebe u roditeljskoj ulozi, osvještavaju svoje postupke i zapravo osvještavaju neke moguće postupke u odnosu sa djetetom. Isto tako dobivaju neka teoretska znanja o razvojno-poticajnom roditeljstvu i o važnosti poticajne interakcije sa djetetom. Dječji vrtić Radost u stvari veliki vrtić. Imate puno djece, imate i svoje područne vrtiće. Pa imamo oko 320 upisane djece, imamo 4 objekta, znači matični objekt u Crikvenici i područni vrtići Selce, Dramalj i Jadranovo. I evo, ja bih ovdje naglasila da smo jako sretni što uskoro ide rekonstrukcija našeg vrtića u Dramlju, gdje ćemo dobiti još dodatnu jasličku skupinu, a u pripremi je i gradnja novog objekta, novog područnog objekta u Ladviću. Evo, spomenuli ste i područni vrtić u Jadranovu. Upravo u tom područnom vrtiću postoji i Montessori program. Tako je. Evo, Montessori program, znam, ona osnovna načela, a ona su da se dijete uči biti samostalno, da se uči samo doći do nekog zaključka. Evo, pa vi nastavite, dakle, od kada se provodi. Dakle, osnovna postavka Montessori pedagogije, pomozi mi da to učinim sam. Kako je to sve krenulo biti kod nas u Jadranovu? Tako što zbog interesa odgajateljica koje su prošle nekakvu osnovnu edukaciju, pokazale veliki interes i onda su se počeli uvoditi elementi Montessori programa. Kasnije, zahvaljujući našim silnim projektima, smo dobili, znači, financijska sredstva za daljne edukacije odgajatelja, tako da evo i ove godine su 3 odgajateljice i pedagog završili Montessori edukaciju i u planu je daljnje usavršavanje. Kako to u praksi izgleda? Što djeca u stvari uče? Znači, ono što se potiče u Montessoriju je prvenstveno samostalnost, dječja samostalnost. Montessori se nekako razlikuje od ovog suvremenog redovnog vrtića po tome što upravo ta koncepcija, pomozi mi da to učinim sam,
znači dijeli dječji razvoj na 5 područja, tako da znači postoji područje samostalnosti u Montessori pedagogiji, područje osjetilnosti, odnosno razvoj, poticanje razvoja osjetila kod djece, područje matematike, područje jezika i područje kozmičkog odgoja koje obuhvaća razne znanosti od biologije, kemije, fizike, geografije i povijesti. Ono što se može reći isto tako da didaktika u Montessori vrtićima je univerzalna. Znači u koji god Montessori vrtić da uđete, vidjet ćete zapravo istu didaktiku. Poznata je znači, po svom ružičastom tornju s međim stepenicama, oni koji su u tome znaju o čemu pričam. To je za sad samo u Jadranovu, hoće li možda proći i u druge vaše ustanove i vrtiće? Pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo eksperimentalno da... znači za sada. Nije eksperimentalno, program je verificiran. Dakle, on se provodi, imamo odobrenje ministarstva. Da bi se program mogao provoditi, potrebno je da odgajatelji imaju edukaciju. Edukacija traje godinu dana i nakon toga se polaže ispit. Dakle, najprije treba osigurati kadar, da tako kažem, da bi se mogao provoditi program Montessori. Dakle, edukacija je trajala poprilično dugo, dok smo došli do ovoga što smo evo sada uspjeli razviti. Da, nažalost, eto, niti jedna edukacija nije vas mogla, niti vas, ni roditelje, niti djecu pripremiti na ovu pandemiju koronavirusa, pa evo, nezaobilazna je, pa i u ovom razgovoru moram vas pitati kako su djeca to podnijela, koliko se u stvari promijenio njihov svakodnevni život i aktivnosti u vrtiću. Što se tiče aktivnosti u vrtiću, nije se ništa puno promijenilo, osim što po preporukama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo moramo paziti da materijali koje unosimo da se lako mogu prebrisati, da su zamjenjivi i slično. Međutim, aktivnosti kao aktivnosti se i dalje iste provode s djecom, planiraju se i radi se ono što njih interesira i u biti ono što im je potrebno. Što se tiče rada općenito, promjene su te da, naravno, držimo se toga tih strožih higijenskih mjera, mislim vrtić kao vrtić se uvijek drži toga, ali evo roditelji ulaze s maskama u vrtić. Ne bježite od razgovora o koroni s djecom, onda se čak i sama izražavaju. Tako je, znači djeca su, kad je zapravo to sve krenulo, ono još u Kini, već su od tada pričali o tome, naravno mediji bombardiraju s takvim vijestima, tako da su već sami o tome pričali, crtali koronu. Što oni kažu, što je korona po njima? Imaju neku svoju sliku? Kao, uglavnom je to kao nekakvo čudovište, ajmo reći, koje je sada došlo. Znate neki da vide... Da. Djeca naravno čuju onu dobru i lošu stranu korone, pa evo i primijetili su kako se i priroda obnovila i to mi onako, ptičice su se sad javile, dupini su se pojavili ponovo u moru i slično. Tako da ima tako i dobrih i loših strana. Ja bih samo dodala da smo u vrijeme korone jedno vrijeme vrtić nije radio, znači bili smo zatvoreni, međutim je rad vrtića nastavljen na neki način kroz našu web stranicu. Osmislili smo dio web stranice koje smo nazvali tada kutak za izolaciju, sada je to vrtić u kući, a bio nam je cilj da ostanemo povezani sa djecom, sa roditeljima, sa obiteljima i da na neki način i djeci i roditeljima olakšamo tu situaciju. Tu su razne aktivnosti koje su odgajatelji osmislili i koji su dostupni i sada na našoj stranici i dalje ju nadopunjavamo. Da, evo, spomenuli smo projekt Rastimo zajedno malo prije. Tako je. Ali postoji jedan zanimljiv projekt koji se zove Radost za radost. A nekako možda ono što je vjerojatno najzanimljivije roditeljima u tom projektu je da radite pomoću tog projekta i poslije podne. Radost za radost je projekt kojim smo se prijavili na natječaj unapređenje usluga u sustavu ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja. 2018. u studenom je potpisan ugovor i traje 30 mjeseci. Taj projekt nam je omogućio popodnevni i produljeni rad vrtića. Do kada? Do koliko sati? U Crikvenici imamo popodnevnu skupinu koja radi ili do 20 ili do 21 sat, ovisno o potrebama roditelja. Dakle, mi svaki tjedan ispitujemo potrebe roditelja i tome prilagođavamo rad skupine. Osim toga, kroz projekt smo dobili jako puno opreme, didaktike. 700.000 kuna je planirana su bila sredstva za opremu i didaktiku, a 300.000 kuna za edukaciju odgajatelja i uvođenje novih programa. Ukupna vrijednost projekta je 5 milijuna kuna, znači 100% se financira iz Europskog socijalnog fonda. Nositelj projekta je grad Crikvenica, mi smo partner u projektu i naravno provoditelj svih tih aktivnosti. Imate i projekt inkluzije, također veoma bitan i hvale vrijedan. Nekoliko riječi o njemu.
Inkluzija je kod nas već nekako živi 26 godina. Radi se o tome da djeca s teškoćama u razvoju i djeca iz redovne skupine zajedno žive i uče. Djeca s teškoćama u razvoju imaju tu podršku odgojitelja defektologa, kao i osobe za njegovu pratnju i skrb, te vanjskog suradnika fizijatra koji nam dolazi jedanput mjesečno u vrtić. Osim tih stručnjaka također znači surađuju i pedagozi vrtića, psiholog, zdravstvena voditeljica. Ono što je potrebno naglasiti je dakle da u inkluzivnoj skupini odgajatelji, u biti te obje skupine koje zajedno u zajedničkom prostoru zajednički planiraju aktivnosti za svu djecu, zajednički provode vrijeme, imaju isti dnevni ritam, s tim da još je naglašen individualni rad baš sa djecom s teškoćama u razvoju sa odgajateljem defektologom. Pojavljate se svuda, sudjelujete na raznim manifestacijama, nekad aktivno, uglavnom aktivno, manje pasivno, evo pa spomenimo možda neke najznačajnije gdje dolazite. Pa sudjelujemo u svim manifestacijama koje se organiziraju na području grada, da li je to na poziv turističke zajednice, grada Crikvenice, svugdje se vrlo rado uključimo, vrlo često i sami iniciramo i organiziramo aktivnosti na trgu. Imali smo kroz par projekata, tu nas je podržala turistička zajednica, Dan za radost. Djeca radosti. Djeca radosti, dvije manifestacije koje smo imali na trgu financirane od turističke zajednice. Djeca uče engleski jezik već od najranije dobi. Mm-hmm. Evo, znano je da su djeca od druge do šeste godine nekako najosjetljivija na jezik, da ga naprosto upijaju. To kad ste spomenuli eksperimentalni program Montessori, program ranog učenja engleskog jezika, smo prošle godine počeli eksperimentalno uvoditi jer su kolegice bile na edukaciji. Znači, odgajatelji moraju imati položen Cambridge ispit, odnosno B2 stupanj, da bi mogli opće krenuti u taj program. Program je pripremljen, ide na verifikaciju i ove godine ga provodimo u jednoj skupini u Crikvenici. Još mi samo recite da imate i sportsku skupinu, onda ćemo stvarno zaključiti da ste savršen vrtić. To nemamo, ali ćemo imati. Niko nije savršen. To nemamo, ali ne znači da nećemo i prema tome ići. Dakle, jako puno edukacija smo dobili kroz projekt Rado za radost, evo ja bi se vratila na to, ali edukacije nisu smisao same sebi, smisao edukacije je obogaćivanje rada vrtića i pružanje više mogućnosti naše djeci. Što želite u budućnosti? Postoje li neki novi projekti koji su tek u pripremi? Pa evo, u budućnosti pripremamo prijavu za novi natječaj Ministarstva demografije. Nadamo se da će uskoro biti raspisan kako bismo mogli nastaviti s projektom. I u budućnosti, evo, nadamo se da ćemo još nekoliko generacija polaznika našeg stručnog razvojnog centra osposobiti. Nismo na početku ni došli do stručnog razvojnog centra, znači u našem vrtiću se osposobljavaju odgajatelji, stručni suradnici iz drugih vrtića za ostvarivanje partnerskog odnosa sa roditeljima i povećavaju svoje kompetencije u radu s roditeljima. Između ostalog, se pripremaju i za voditelje radionice Rastimo zajedno. Odlično, mi smo već došli do kraja našeg razgovora. Još jednom čestitke na ovoj nagradi i evo, uspješan rad u budućnosti. Hvala. Hvala. Hvala još jednom.